Julijana Rosandić, rođena 1952. godine. Civilna je žrtva Domovinskog rata, kao i njezina cijela obitelj, suprug i dva tada maloljetna sina. Snažna je i energična žena, te dugogodišnji veliki borac za priznavanje prava civilnih stradalnika Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj. 3. svibnja 1992. godine datum je koji će Brođani vječno pamtiti. Dan je to kad je grad u žestokim napadima iz neprijateljskih oružja izgubio 10 odraslih i 6 maloljetnih svojih žitelja. Od neprijateljske topničke granate 30. svibnja iste godine teško je u automobilu na raskrižju Vukovarske i Pilareve ulice stradala i cijela obitelj Rosandić. Svjesna kako je različiti tretman civilnih žrtava rata i branitelja nepravda koja se mora ispraviti, s nekoliko Brođana osnovala je prvu udrugu civilnih žrtava Domovinskog rata u Brodsko-posavskoj županiji, te započela ustrajnu potragu za istinom i pravdom, neumorno ukazivajući na nepravdu koju su trpjeli civilni stradalnici od završetka rata. Kako je Slavonski Brod u Domovinskom ratu izgubio cijeli jedan razred djece, a zbog pijeteta prema svoj poginuloj djeci u Hrvatskoj, inicirala je gradnju većeg spomen obilježja za svu nastradalu djecu tijekom rata u Republici Hrvatskoj, što je dovelo do realizacije spomenika Prekinuto djetinjstvo u parku šetalište Braće Radić, koji podsjeća na nedovršenu dječju slagalicu i prekinute dječje živote u vrijeme Domovinskog rata. U Slavonskom Brodu prije 16 godina inicirala je susrete sjećanja pod nazivom Mali križ, velika žrtva, okupljajući svake godine roditelje poginule djece i predstavnike udruga civilnih stradalnika iz cijele Hrvatske, kako bi pokraj prvog spomenika Djevojčica, koja se nalazi ispred osnovne škole Hugo Badalić, gdje je poginulo najviše djece, odali počast i prisjetili se nevine stradale djece. U godini obilježavanja 30 godina od najvećih stradanja u Slavonskom Brodu, iskazujući poštovanje i zahvalnost za dugogodišnju predanost, nesebično zalaganje i osobi doprinos u ostvarivanju prava i potreba, te prevladavanje teškoća civilnih žrtava Domovinskog rata i njihovih obitelji, a koji im ostavlja dubok trag u traženju istine i pravde, na ponos građana i grada Slavonskog Broda dodjeljuje se Zlatna čaplja, nagrada i priznanje za životno djelo grada Slavonskog Broda.